presentamos Dilovers. Nathan Collins? Ne možeš sad otići, Andić. Imaš nastavu. Pusti se, smirite. Razgovarala sam s drugom učiteljicom, ona će me zamijeniti. Lizzy, znaš ju? Da, znam tko je Lizzy. Da. Razgovarala sam s njom i ona će raditi tako da bi bilo lijepo da se smiriš. Smirit ću se. Radi što god hoćeš, nađi si zamjenu, preskoči cijelo predavanje. Andji, ne možeš što? Više ovako. Ne možeš više dolaziti i odlaziti kad želiš. Jednostavno više ne možeš tako. Pa žao mi, ali moram razjasniti ovo s Violetom. Reci istinu. Istinu! Oprosti, nisam htio vikati. Istinu, Andji! Htjela bih reći istinu, ali znaš da će Herman Violetu poslati prvim avionom negdje gdje ju ja neću moći naći ako ona sazna da sam ja njezina teta. Kad smo već kod pronalaženja, vidiš li moj registrator? Ako to učini, on je... On je što? On nije ništa. Nije ništa. Herman nije zao. Samo ne zna razgovarati sa svojom kćeri. Ne zna kako započeti, to je sve. Je li to to? Hvala. Da, on je u stvari samo osjećajan iznutra. Vidim kamo ovo vodi. Sad si ga upoznala na neko vrijeme i on je osjećajan lik. Stisni gumb. Gumb. Nemoj to raditi. Da? Nemoj to raditi. Dobro, u redu. Dobro. Hvala. Ti, ali ha? Važno je da si ti sada ovdje. Hajde! Čekaj! Ne vjerujem da ovo radim. Što to radiš? Imam posla. Rekao si mi i zadnji put. Počinje mi se činiti da ti se više ne sviđam, dragi. Je li to istina? Ne, nije. Znači, sviđam ti se. Zar ne bi bili odličan par? Ja sam bogata, ti si sladak, ja sam popularna, ti si sladak. Ja sam zabavna, ti si sladak. Odlična smo kombinacija, zar ne? Ti bi me rado poljubio, zar ne? Vidim ti to u očima. Zašto da se borimo sa sudbinom? Ludmila, jel? Da. Gle, stvarno jako si lijepa i sve. I znam, vjerujem da si bogata, ali ne želim imati ništa s tobom. Oprosti. Ja sam lijepa. Marija! Što? Ne, ja sam upravo na odlasku. Ne, nema još otići, molim te. Kako se ti zoveš? Violeta. Ali ja ne idem u ovu školu, vidite, ja sam samo... moram ići.